Smješten na obali Kaštelanskog zaljeva s više od 40.000 stanovnika, grad Kaštela je drugi po veličini u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Njegova posebnost je u činjenici da se kroz povijest, koja datira još od kamenog doba, razvijao oko utvrda, a svaki taj povijesni objekt na čijoj se obnovi sustavno radi ima svoje specifičnosti koje karakteriziraju ovaj mediteranski kraj. Dan grada Kaštela svečano se obilježava 4. ožujka, na dan ispisane povelje kneza Trpimira iz 852. godine, darovnice kojom je knez Trpimir Splitskoj nadbiskupiji darovao crkvicu Svetog Jurja u Putalju. Darovnica je ispisana na latinskom jeziku u mjestu Bijači i to je prvi spomen hrvatskog imena uz titulu vladara u pisanom obliku, te predstavlja jedan od najvažnijih povijesnih dokumenata za povijest Hrvata, jer je riječ o najstarijoj ispravi hrvatskih vladara u kojoj se Trpimir naziva Milošću Božjom knez Hrvata, što je ujedno i prvi spomen hrvatskog imena u povijesnim spomenicima. Veliki grad zahtjeva i velika ulaganja, posebno kad je riječ o komunalnoj infrastrukturi, tako da su u tijeku radovi na 10 gradilišta. Jedna od najznačajnijih investicija na području Kaštela je izgradnja vodospreme i crpne stanice na vodoopskrbnom sustavu Kaštel Gomilica, Kaštel Kambelovac. U tijeku su i radovi na kompletnoj kanalizaciji, a obuhvaćaju sve ulice koje do sad nisu spojene na kanalizacijsku mrežu. Izgradnja kolektora u većem broju ulica na području Kaštela realizirat će se kroz EU projekt aglomeracije Kaštela Trogir. Kaštela su jedan od najbolje prometno povezanih gradova, pa tako osim međunarodne zračne luke Split Kaštela, čija je rekonstrukcija i dogradnja teška gotovo 400 milijuna kuna, Kaštela imaju i željezničku liniju, uz koju se veže i najavljena izgradnja metroa od zračne do trajektne luke. Novoizgrađena brza cesta kroz grad opravdala je svoju namjenu. Uz odličnu protočnost prometa, drastično je smanjen broj prometnih nesreća. Na cesti doktora Franje Tuđmana nedavno su započeli radovi na dionici Mrtvenice Gospica u duljini od 600 metara. Uređenje će se odvijati u nekoliko faza, a vrijednost cijelog projekta je oko 5 milijuna kuna. Kaštela su jedinstvena po svojoj dugoj obali koja se proteže na nešto manje od 20 km, a uskoro će veliki dio obale poprimiti puno ljepši izgled. Prije mjesec dana izdana je građevinska dozvola za izgradnju luke u Kaštel Starom, a prije nekoliko dana raspisan je natječaj za izvođača radova, pa će uskoro sve biti spremno za početak realizacije ovog projekta. Izgradnjom luke otvorene za javni promet predviđena su 162 veza za prihvat nautičkih komunalnih plovila te za prihvat plovila u tranzitu. U tijeku je izrada projektne dokumentacije za uređenje obale od Kaštel Starog do Kule Šipika u Kaštel Novom, za što je izdvojeno pola milijuna kuna. Definiranje nove obalne linije omogućit će umanjivanje utjecaja valova na kopneni dio obalnog pojasa zimi, a ljeti osigurati privezište za brodove. Veliko gradilište na uređenju plaže Glavice aktivno je i u Kaštel Lukšiću. Ovu plažu učinit će novi gat i dva kamena pera koji plažnu površinu štite od vjetra i sprječavaju njezino osipanje. Grad će tako do početka sezone dobiti najmoderniju plažu u našoj županiji, u čije se uređenje i opremanje ulaže gotovo 5 milijuna kuna. Uređena je obala u Kaštel Kambelovcu u dužini od 60 metara uz sanaciju pomorsko-građevinskih objekata i uređenje za obalnih površina. Također u Kambelovcu je u planu izgradnja 5 betonskih pera radi zaštite plaža od erozivnog djelovanja mora, što će ujedno i regulirati ispuste bujica, smokvica i topol. Idejnim projektom predviđena je fazna izgradnja, svako pero jedna faza za koju će se ishoditi građevinska dozvola, a već u ovoj godini planira se izgradnja prve faze, za što je izdvojeno 800.000 kuna iz gradskog proračuna. Posebna pažnja bit će posvećena uređenju Sučuračke rive. U planu je uređenje obalnog pojasa od ulice Donante Rubinjonija do Gojače.
u svrhu zaštite od plavljenja, što obuhvaća površinu od preko 13.000 metara kvadratnih. Ovih dana u Kaštelima je izgrađena još jedna u nizu moderno opremljenih gradskih ulica, a riječ je o ulici Polinovac u Kaštel Novom, u čije je kompletno uređenje investirano 2,5 milijuna kuna proračunskog novca. U nešto više od godinu i pol dana uvedene su brojne demografske mjere, među kojima prednjači izgradnja novih dječjih vrtića i dječjih igrališta na području cijelog grada. Malo koji grad može se pohvaliti da, poput Kaštela, ima oko 30 uređenih dječjih igrališta. Prije godinu i pol dana uređeno igralište pred crkvom Kraljice Mučenika u Radunu, zatim jedno poviše magistrale u Gomilici, Rudinama, kao i na Sokolani. Pri samom kraju je uređenje igrališta iznad magistrale u Kambelovcu, a nedavno je uređeno još jedno igralište u Kaštasu u Đurcu. Samo u protekloj godini grad Kaštela uložio je 1 milijun kuna u gradnju i opremanje dječjih vrtića, a povećao je iznose za sufinanciranje vrtića i tako oslobodio roditelja tog nameta. Također su povećane jednokratne naknade za novorođenu djecu, a jedna od novih pronatalitetnih mjera je i naknada u iznosu od 500 kuna za majke koje ostaju kod kuće do 3. godine djetetova života. Po prvi put status posvojitelja izjednačen je sa statusom roditelja, te posvojitelji ostvaruju sva prava nakon posvojenja kao i roditelji nakon rođenja djeteta. Ovo su samo neke od mjera koje svjedoče uspješnoj demografskoj politici, a u prilog tome ide i podatak kojeg je nedavno objavio Državni zavod za statistiku, kako su Kaštela drugi najpoželjniji grad za doseljavanje u Republici Hrvatskoj, odmah iza Dubrovnika. Kaštela su grad u kojemu djeluje gotovo 200 različitih udruga koje su uključene u različite kulturne, društvene i sportske aktivnosti. Osim što su uključene u manifestacije tijekom cijele godine, redovito sudjeluju u programima povodom Dana grada, Kaštelanskog kulturnog ljeta i adventa. Tako je protekli advent u Kaštelima po prvi put održan na 2 lokacije. Jedna je bila rezervirana za one najmlađe u novom parku u Kaštel Lukšiću, gdje je održana dječja adventska bajka uz klizalište, dok su odrasli mogli uživati u koncertima na popularnim kućicama u Kaštel Starom, uz gastroponudu čiji je neizostavni dio crljena kaštelanski, sorta od koje se dobiva vrhunsko vino iz brojnih vinograda na padinama Kozjaka. Sve više se radi na promociji povijesne ljubavne priče o Miljenku i Dobrili, kako u Hrvatskoj, tako i izvan granica Lijepe naše. Nakon premijernog prikazivanja predstave u Zagrebu i promocije u Londonu za ovu tragičnu ljubavnu priču mladih ljubavnika iz doba renesanse, zasigurno će se još čuti prilikom daljnjeg brandiranja Kaštela kao grada ljubavi. Posebno veseli činjenica što posljednje 2 godine Miljenko dvorac Rušinac, kojeg grad obnavlja, sve više mladenaca koristi kao mjesto okupljanja na dan svog vjenčanja. Sve navedeno dokazuje kako su Kaštela grad ljubavi, sporta, turizma, bogate kulturne i povijesne baštine, te na posljetku grad ugodnog življenja.